Moj život je od samog početka bio označen potresima. Jednim u rodnome gradu, drugim u mjestu prebivališta, pa onim trećim u meni. Na dan kada je u moj zdravstveni karton upisana šifra N97, ženska neplodnost. Prolog. Čajevi i narodni lijekovi. Pa to samo popiješ, kaže mi prijateljica. Ciklus 2, 3, uvr glave. Smjesa izgleda kao žabokrečina koja zaudara na stare smrdljive čarape protkane notom koja daje po vječnoj vlazi. Žabokrečina se mora piti svakodnevno na tašte, pa prije jela sve do litre dnevno. Strašno, cijeli dan pijem tu crnu smjesu, podrigujem na nju, ali ako pomaže i govno ću pojesti. Pomaže nekima, jednima, drugima, trećima, nama nije nikada. Drugi čin. Dok se ja omatam joga pojasevima, obavijam svoje tijelo po stolice u neke sulude pozicije u kome kao opušteno trebam izdržati 7 minuta, slušam tu jednu, drugu, treću, četvrtu generaciju trudnica majke jednog drugog djeteta kako u svojoj prenatalnoj vježbi opušteno hrču, a tekice kojim su pokrivene u svojoj bezbrižnoj meditaciji polako ide gore dole kao neko ludo vunjeno brdo koje se miče. Nakon 2 godine posustaje. Pa ne mogu više stalno ispraćati te hrkačice. Ali ako pomaže, pomaže nekima. Čujemo opet jednima, drugima, trećima. Nama nije nikada. Kada nakon 4 godine doktorica više ništa nije imala za reći u pohvalu mog savršenog medicinskog atlasa, dobila sam papirić s brojem medicinske sestre koje se trebam javiti u bolnicu. Kada sam u mračnom podrumu bolnice jedva pronašla odjel koji će nam pomoći, odjel sa linoleumom na podu i neizbježnim fikusom u plastičnoj kanti, nisam ni znala koliko ću tek biti razočarana nakon što ćemo tamo godinama hodočastiti i susretati sve veću gužvu jednako nezvjerenih parova. Svi ćemo prvi puta sa strahom pokucati na vrata s plastičnom tablicom odjel za planiranje obitelji. Iako je okruženje poprilično sivo, ajde, natpis ne zvuči tako loše, pa barem ćemo svi skupa planirati. Pa nekom će valjda jednom taj plan i upaliti. Djevojka koja sjedi pored mene u čekaonici iz mog rodnog grada kaže: ma čovječe, to je nama sve zbog rata, pa ko zna kad su nas ono bombardirali, kakva su govna i otrove po nama bacali, pa zrak su nam ubili, sad se ti pitaj zašto ima toliko neplodnih. Sjever, jug, granica. Istok, zapad, granica. Neplodno tlo, ostalo je samo naše. U bolničkim čekaonicama moja generacija i ja, sve drug do druga, borac do borca. Ovo će izgleda biti naša najteža borba. Zajedno u formularu N97 objavljujemo rat. Kasnije primirje. Opet rat. Idemo, umorni ratnici! Bolje rat nego pat! PTSP. Traje ova naša bolnička borba. Lijepo sam odgojena, poštujem starije. Uvijek se dignem trudnicama i nemoćnima u autobusu. Pristojna sam, nikad ne psujem. Ali jebem sve bivše ministru zdravstva. Jebem sve one koji su digli ruku za neki jebeni zakon koji nas je doveo na rub izdržljivosti, psihičke, fizičke i egzistencijalne. Jebem sve one koji su prvo rekli kako je hrvatski zakon je napredan jer se hrvatska jaja daju na zamrzavanje, a onda rekli kako je ipak napredan jer se samo hrvatska jaja mogu dobro zamrznuti. A još su bolja ta jaja kad se jednom odmrznu iz dubokog. Jebem sve one koji su rekli kako ćemo idući mjesec u našoj bolnici dobiti frižider, strpite se,
kada sam ga nakon što je nekoliko mojih embrija otputalo u bolničke slivnike i otišlo na vječno kupanje napokon dočekala, gratis sam dobila samo osvetu desnog jajnika koji je nezaustavljivo okrvario i ja sam se osjećala zdravičnije nego Carpenterova kerija u krvi do koljena, jer kod nas igla ipak probljena živo prvo slijeku maternice na jajnik. Jer mi smo ipak poznata nacija po visokom pragu tolerancije na bol. Jebem sve novom naprednom zakonu koji će uskoro stići, ali prekasno za mene. Jebem sve, svemu oko sebe, na kraju u mozak, jebem samu sebe. Napokon sam postala prava psovačica. S dobrim kućnim odgojem. Vas smo očistili, kaže doktorica. To bi valjda trebalo značiti da sam sada dobra. Da sam čista. Od čega? Ne vjerujem da sam opet tu. Na dnu. Nema me. Nema me. Nema me. Za one koji premalo mole.